odlučit ćemo o prijedlogu zakona za koje predlagatelj predlaže donošenje u hitnom postupku. To je točka treća iz konačnog prijedloga dnevnog reda, Prijedlog zakona o izmjenama i dopuni zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama s konačnim prijedlogom zakona, hitni postupak, prvo i drugo čitanje, P.Z. broj 145. Ima li tko od zastupnika primjedbu na primjenu hitnog postupka kod donošenja ovog zakona? Ako nema primjedbi, utvrđujem da je prihvaćen prijedlog za provođenje hitnog postupka sukladno članku 205 Poslovnika. Pisanih prigovora na dnevni red koji sam predložio uz poziv za sjednicu nije bilo, te se taj dnevni red sukladno članku 225. stavak 3 Poslovnika smatra utvrđenim. Sukladno članku 225. stavak 4 Poslovnika prigovor se sada može podnijeti samo na one točke koje nije sadržavao prijedlog dnevnog reda upućen uz poziv za sjednicu. Ima li tko od zastupnica i zastupnika prigovor na uvrštavanje točaka 35, 80, 118, 119 i 122 konačnog prijedloga dnevnog reda koji nije sadržavao prijedlog dnevnog reda koji ste dobili uz poziv za četvrtu sjednicu? Ako nema prigovora, utvrđujem da su i ove točke uvrštene u dnevni red četvrte sjednice. Gospođe i gospodo zastupnici, dnevni red je utvrđen. Sukladno članku 205. stavku 2. Poslovnika, ja bih sada trebao objaviti utvrđeni dnevni red na odgovarajući način. Predlažem, ako ste suglasni, da ga ne čitam u cijelosti, nego mi dopustite da objavim da je utvrđeni dnevni red onako kako sam ga predložio u konačnom prijedlogu dnevnog reda. Hvala vam lijepa. Gospođe i gospodo zastupnici, prije nego započnemo s postavljanjem pitanja Vladi, još jednom bih zamolio predsjednike radnih tijela da sazovu sjednice radnih tijela kako bi mogli provesti rasprave o zakonskim prijedlozima prema redoslijedu iz upravo utvrđenog dnevnog reda. A sada započinjemo s postavljanjem pitanja Vladi, odnosno pojedinom članu Vlade u skladu s odredbama Poslovnika članak 132. do 139. Aktualno prije podne održava se na početku svake sjednice prije prijelaza na prvu točku dnevnog reda. Prvi na redu za postavljanje pitanja je uvaženi kolega Vladimir Bilek, koji svoje pitanje postavlja ministru Butkoviću. Izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče, uvažene kolegice i kolege, poštovani premijeru, članovi Vlade Republike Hrvatske. Kao što je već rečeno, moje pitanje postavit ću ministru prometa gospodinu Olegu Butkoviću. Znamo svi da je za razvoj pojedinih naših krajeva, prije svega Zapadne Slavonije, bitna je izuzetno i prometna povezanost. Prvi korak prema tome, naravno, je i brza cesta Zagreb-Bjelovar-Virovitica, o kojoj smo već ovdje razgovarali, bilo je postavljeno pitanje, ali tu je za razvoj grada Daruvara, Grubišnog polja, općine Končanica, te ostalih susjednih općina, izuzetno bitna povezanost, odnosno betterment ceste Grubišno polje-Končanica-Daruvar, koji se već duže priprema. Pa moje pitanje u tom smislu glasi, u kojoj je točno fazi ovaj projekt i kada kreću radovi? Hvala. Hvala lijepo gospodine zastupniče na vašem pitanju. Poštovani gospodine predsjedniče, zastupnice i zastupnici, navedena dionica za koju ste postavili pitanje nalazi sastavni je dio državne ceste DC5 i to dionica Grubišno polje Veliki Zdenci i dionica Veliki Zdenci Daruvar. Za dionicu Veliki Zdenci Daruvar kompletnu projektnu dokumentaciju spremaju Hrvatske ceste, koji su u završnoj fazi. U ovom trenutnom sada, u ovom trenutku se vrši uknjižba postojećeg stanja državne ceste, budući da ona nije u katastru provedena, i očekujemo u ovoj godini izdavanje građevinske dozvole, budući da to je u planu Hrvatskih cesta i u ovom četverogodišnjem koje je usvojila Vlada Republike Hrvatske, očekujemo raspisivanje natječaja u ovoj 2017. godini. Duljina te dionice je 15,2 km, a za ovu prvu dionicu Grubišno polje Veliki Zdenci u duljini od 5 km kompletnu projektnu dokumentaciju u ovom trenutku financira i izrađuje grad Grubišno polje. Nakon što grad Grubišno polje izradi projektnu dokumentaciju, on će je dostaviti Hrvatskim cestama i na isti način onda će se raspisati natječaj i taj ostatak od 5 km. Znači, u ovoj 2017. godini
bit će gotova projektna dokumentacija, bit će izdane dvije građevinske dozvole i nakon toga će Hrvatske ceste raspisati natječaj za izvođenje. Zahvaljujem ministru Butkoviću. Želite li se očitovati? Zahvaljujem na odgovoru. Već dugi niz godina se priprema i poznato nam je da su problem određeni imovinsko-pravni poslovi, ali meni je drago da ide u tom smjeru i da možemo već reći, nadam se da ćemo na godinu imati završenu taj dio dionice i taj dio ceste, isključivo iz razloga prometne povezanosti, ali s druge strane iz razloga sigurnosti, jer znamo da kroz općinu Končanica recimo imamo neadekvatne nogostupe, da djeca idu pješke u školu i jako puno bi značilo i uređenje tog dijela. Hvala lijepo. Hvala i vama. Prelazimo na drugo pitanje. Uvaženi kolega Žarko Tušek, pitanje upućuje ministru Krstičeviću. Ako ne radi mikrofon, onda dođite za govornicu. Zahvaljujem gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Svoje pitanje upućujem potpredsjedniku Vlade Republike Hrvatske i ministru obrane generalu Damiru Krstičeviću. Poštovani potpredsjedniče Vlade i ministre obrane, svjesni kompleksnih političkih odnosa, sigurnosne situacije u kojoj se Hrvatska nalazi, ugroza i rizika u kojima živimo i djelujemo, kako sa aspekta naše regije, tako i sa aspekta globalnih sigurnosnih izazova i prijetnji, i prije nego što ste postali ministar, govorili ste o važnosti donošenja strategije nacionalne sigurnosti. Proteklih dana imali ste sjednicu povjerenstva za izradu nacrta strategije nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske i Zakona o sustavu domovinske sigurnosti. Riječ je naime o četvrtom prijedlogu, odnosno završnom nacrtu tih dokumenata. Budući da ste donošenje strategije Zakona o sustavu domovinske sigurnosti još na početku mandata odredili kao jedan od vaših prioriteta i najavili njihovo skoro donošenje, molim vas, zbog sveukupne javnosti, ključne informacije o tijeku cijelog posla. Koje ste sve segmente društva uključili u javnu raspravu? Jeste li zadovoljni konačnom verzijom izrađenih dokumenata? Naravno i zaključno, kada dokumente možemo očekivati u ovom visokom domu na raspravi? Zahvaljujem. Hvala zastupniku gospodinu Tušeku na postavljenom pitanju. Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, predsjedniče Vlade, gospođo kolege zastupnice i zastupnici Hrvatskog sabora, da, mi smo u ponedjeljak 5.6. imali zadnji šesti sastanak povjerenstva za izradu strategije nacionalne sigurnosti i Zakon o sustavu domovinske sigurnosti i završili smo taj proces. Mi smo izradili novi dokumenat, strategiju nacionalne sigurnosti. Kao što znamo, postojeća strategija nacionalne sigurnosti iz 2002. godine. Prema tome, 15 godina naša Hrvatska već nema strategiju nacionalne sigurnosti. Mi smo krenuli u proces već odmah uspostavom Vlade, 3.11. i ovih 7 mjeseci jednog ogromnog rada mi smo završili taj dokumenat i evo, dokumenat je tu preda mnom. Taj dokumenat strategije nacionalne sigurnosti, Zakon o sustavu domovinske sigurnosti je spreman. On ide sutra na Vladu i ja se nadam sutra na Vladi da će taj dokumenat biti usvojen. Mi smo sa procesom krenuli 3.11. Odmah u početku izabrali smo jednu metodologiju, transparentnost, uključivost, inkluzivnost. Preko 150 ljudi u Hrvatskoj je sudjelovalo u izradi strategije nacionalne sigurnosti i kroz jedan proces, kroz jednu uključivost, evo, mi smo došli do pozicije da imamo taj dokumenat. Napravili smo jako puno i okruglih stolova, 8 okruglih stolova od braniteljskih udruga, generalskog zbora, udruga civilnog društva, preko predstavnika medija, zatim također jedan okrugli stol sa članicama NATO-a, Europske unije, zatim okrugli stol sa cehom zaštitara i na kraju okrugli stol sa znanstvenom zajednicom. I evo, ja
još jednom želim se zahvaliti svim ljudima koji su sudjelovali u tom procesu. Dobili smo jako puno pozitivnih i prijedloga, komentara, sugestija, tako da možemo reći da sada evo imamo spreman taj strateški dokumenat koji će nam pomoći i taj zakon o sustavu domovinske sigurnosti koji će nam pomoći da iz pozicije države da se možemo nositi odgovorno sa svim ovim sigurnosnim situacijama, ugrozama, rizicima. Vidimo da imamo jako puno tih izazova po cijeloj Europi i zato nam treba jedan sustav, jer jedino kroz sustav mi se možemo nositi sa tim izazovima. I to je tek jedan početak. Ono što je bitno, strategija ta naša nova, što donosi? Hrvatska treba partnerstvo za sigurnost. Iz tog partnerstva za sigurnost treba proizvesti sustav domovinske sigurnosti i on mora počivati i na poštivanju ljudskih prava, na transparentnosti, na solidarnosti, na toleranciji i dijalogu. Taj naš sustav mora biti moderan, suvremen, racionalan, učinkovit i ono što je najbitnije, odgovarati i našoj tradiciji, našim potrebama. I ono što je ključno, u ovoj strategiji smo dali da svaka nova vlada, znači na početku svog mandata, mora izažurirati taj strateški dokumenat. I još jedna vrlo bitna stvar, da hrvatska vlada jednom godišnje mora vas, Hrvatski sabor, izvijestiti o provedbi strategije. I sukus cijele priče je da sustav sigurnosti koji poboljšavamo i razvijamo mora jamčiti da naša Hrvatska u bilo kojem trenutku može čvrsto, snažno i jasno reagirati na bilo koju ugrozu i rizik s kojima je hrvatsko društvo suočeno. Hvala vam. Zahvaljujem se potpredsjedniku Vlade i ministru obrane. Izvolite, kolega Tušek. Ja bih samo htio čestitati ministru Krstičeviću na poslu koji je napravio i zahvaliti na kompleksnom i sadržajnom odgovoru. Hvala lijepa. Treće pitanje, uvaženi kolega Željko Jovanović, pitanje postavlja predsjedniku Vlade, gospodinu Plenkoviću. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, pozdravljam sve zastupnice i članove Vlade koje nema većinu, pa je pitanje da li ovaj aktualni sat uopće ima smisla. Znači, gospodine Plenkoviću, predsjedniče Vlade koje nema više većinu, koje nema 76 ruku u ovoj sabornici, da li ste pratili prosvjed hrvatskih građana koji je okupio u Zagrebu više od 20.000 ljudi i još 10.000 ljudi diljem Hrvatske, prosvjed koji je tražio bolje obrazovanje za bolju Hrvatsku i prosvjed s kojim je jasno poručeno da ministar plagijator mora otići, kao i svi otimači reforme koje je okupio oko sebe. Gospodine Plenković, da li vam je jasno da Hrvatskoj treba kurikularna reforma, a ne klerikalna reforma? Da li vam je jasno da hrast u hrvatskim školama može poslužiti samo za parkete i ni za što drugo? Gospodine Plenkoviću, kada ćete otpustiti ministra plagijatora i po kojim kriterijima ste imenovali ekspertnu radnu skupinu i predsjednicu ekspertne radne skupine za kurikularnu reformu, te 6 članova Nacionalnog vijeća za odgoj i obrazovanje, obzirom da većina od njih dolazi iz ultrakonzervativnih klerikalnih udruga koji između ostalog podržavaju Pozdrav za dom spremni i negiraju evoluciju? I pitanje svih pitanja, gospodine Plenkoviću, koliko ruku u ovoj sabornici podržava rad vaše vlade? Zahvaljujem na pitanju, cijenjeni kolega zastupniče Jovanović. Što se tiče većine, predsjednik Sabora izabran sa 76 ruku, toga se jako dobro sjećate. Apsolutna većina, premda po poslovniku nije potrebna. Dakle, o demonstraciji brojeva, mislim da smo tu utakmicu, kolega Maras, prošli. Što se tiče pitanja koje je vezano za strategiju odgoja i obrazovanja, za prosvjed koji smo vidjeli u Zagrebu još